Dragi moji gledatelji, danas vam želim nešto više govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja nečega što se naziva lovorov list. Lovorov list kao takav je biljka koja je podrijetlom sa Mediterana, dakle negdje u jugozapadnom dijelu same Europe, i danas znamo itekako dobro da se koristi čak tisućama godina unatrag. Lovorov list su otkrili i konzumirali drevni Egipćani, drevni Rimljani, praktično diljem svijeta. Mi danas imamo tisuće i tisuće godina povijesti konzumiranja samoga lovorovog lista. Kada govorimo o lovorovom listu, samo zimzeleno drvo cvijeta u proljeće i ima snažan miris i okus. Plod lovora su male bobice, a lovorov list se koristi kao začin, ali i kao lijek. Zbog svog posebnog sastava, lovor se koristio kao ukras u magiji, kao začin te lijek za mnoge bolesti. I mi danas znamo itekako da lovorov list spada pod obitelji samih biljaka koji se naziva Lauraceae. To je, rekli smo, malo zimzeleno drvo i koja u sebi ima, nećete vjerovati, 80 dokazanih kemijskih sastava koji značajno mogu poboljšati naše zdravlje. I kada govorimo o lovorovom listu, on prije svega za lovorov list se kaže da ima jaču aromu od okusa. Lovorov list sadrži eterična ulja, tanine, terpene, aromatske tvari, minerale poput natrija, kalija, magnezija i željeza, dijetalna vlakna, vitamine A, C i B, prije svega to je jako bitno za reći. I mi kada govorimo o samom lovorovom listu, moramo reći da u njemu imamo jako veliku količinu specijalnih nutrijenata koji će prije svega djelovati protiv nastanka bakterija, virusa i gljivica. Ovo prevedeno znači kada koristite lovorov list kao začin, kao čaj, kao dodatak prehrani, vi ćete sigurno poboljšavati ove probleme sa gornjim dišnim putevima. Prirodno i sigurno smanjujete rizik od samih prehlada, viroza, gripa i potrebito naravno rješavate probleme sa ovim gornjim dišnim putevima, plućevima, upalama sinusa, zato se lovorov list itekako koristi. I mi kada koristimo lovorov list, on ima preventivne mogućnosti za sprečavanje nastanka samoga dijabetesa. Ovo je prirodni lijek za nastanak samoga i sprečavanje nastanka lošega kolesterola. Ovo sve znači da najgore bolesti modernog čovjeka, kao što su dijabetes i bolesti srca, mogu se prevenirati upotrebom lovorovog lista. Lovorov list može imati utjecaj na gastrointestinalni sustav, sprečavanjem oštećenja želuca i promicanjem mokrenja, što pomaže u oslobađanju toksina u tijelu i pomaže u zdravlju bubrega. Unutar lovorovog lišća nalaze se određeni organski spojevi koji sadrže enzime koji također mogu pomoći svima vama koji imate problema sa samim želucem. Dakle, konzumirajući sami lovorov list imat ćete bolju probavu, manji rizik od gastritisa, manji rizik od, recimo, gerba, probavnih poteškoća kao što su nadutost, napuhanost. Vaša probava će biti bolja. Uvijek sam rekao i puno puta na mome kanalu, vi kada imate jako dobru probavu, vi sigurno ćete imati puno bolji imunitet. Dakle, s lovorovim listom je bolji imunitet, bolja probava. Jako dobra vijest za sve vas koji patite od bolesnih zglobova. Imate upale, artrozu koljena, recimo kukova, bolesna leđa. Mi danas sigurno znamo da neki od onih od 80 kemijskih spojeva koji se nalaze u lovorom listu djeluje protuupalno i konzumirajući lovorov list smanjujete bolove, ukočenost, otekline vezane za vaše zglobove, što je izvanredna informacija. I kada govorimo o lovorovom listu, on prije svega itekako vam može pomoći ukoliko imate problema čak i sa pamćenjem, čak i djeluje protiv starenja. Ima određene stvari poput linalola i eukaliptola koji pomažu u opuštanju živčanog sustava i ublažavanju stresa i same tjeskobe. Mi danas znamo da lovorov list kao takav je izvanredan prirodni lijek za funkcioniranje našega mozga. Čak preventivno djeluje protiv nastanka demencije, ostalih neurodegenerativnih bolesti, i preporučit ću svima vama koji želite imati malo bolje pamćenje, malo bolju koncentraciju, uzmite sami lovorov list, popijte čaj prije, recimo, evo vama studenti ili ljudi koji puno uče, kada popijete čaj od lovorovog lista, recimo prije učenja, želite puno bolje pamćenje, bolju koncentraciju, vama lovorov list ovdje može pomoći. A kako ćemo koristiti sami lovorov list? Prije svega, svježi lovorov list se bere kada su listovi potpuno razvijeni, što znači da imaju gotovo kožastu strukturu. Mladi listovi bi sušanjem pocrnili. Svježi lovorov list može se koristiti za začinjavanje deserta, ali i za ostala jela je pametnije koristiti osušeni lovorov list koji ima istančaniju aromu. Sušenje lovora provodi se na tamnom i mračnom mjestu.
Za sušenje izaberite velike tamno listnate listove koji ćete poredati na ravnoj površini dok se u potpunosti ne osuše. I moji dragi, prije nego što vam dalje nastavim sa emisijom, želim vam pokazati moj lovorov list u mome vrtu, mome samome dvorištu. Pođite sa mnom. Dragi gledatelji, ovo je dio moga malog dijela vrta sa samim začinskim biljkama. Imam puno začinskih biljaka, evo vidite metvica, ružmarin, ostale vrste začinskih biljaka i prije svega želimo doći do nečega što se naziva lovorov list. Ovo je jedan manji lovorov list kojeg ja imam u mome samome vrtu i ima one sve krasne zdravstvene blagodati koje ćemo pričati malo kasnije. Ovo je sami lovorov list. Mi smo ga možda posadili prije nekakvih mjesec dana i on sada raste i očekujemo tamo negdje kroz par mjeseci da će naći do punu obima. I dragi moji gledatelji, sada kada ste vidjeli moj mali grmić lovorova ili lovorova lista ili mali grm lovora kod mene u mome vrtu, želim vam preporučiti kako ćete konzumirati lovorov list. Naravno da ga možete koristiti u kuhanju, to je sasvim najjednostavnija verzija, a isto tako, moji dragi gledatelji, veliki broj vas ne zna da lovorovo lišće i sami lovor možete kupiti u kapsulama. Isto tako ga možete koristiti u uljima i jedna od jednostavnih priprema lovorovog lista će biti sa maslinovim uljem. I moja će preporuka biti da napravite jednu staklenu posudu, recimo 1 litru, dobro ju sterilizirate i mora imati nekakav poklopac. I u samu staklenu posudu stavite suho lišće od lovora, negdje 20 do 30 grama, zajedno sa 750 ml maslinovog ulja. Jeste mi zapamtili, moji dragi gledatelji, maslinovo ulje i lovorov list u jednoj samoj staklenci poklopite i držite u jednom dijelu vaše kuće koje mora biti tamni dio kuće, otprilike 14 dana zaredom. Nakon tih 14 dana zaredom samo maslinovo ulje procjepite, lovorov list bacite, imate nevjerojatno ulje od lovorovog lista koje možete koristiti za zglobove, možete ga piti, možete ga dodavati u jelima senzacionalno. Jedna od onih najomiljenijih načina konzumiranja lovorovog lista naravno biti će konzumiranje čaja od lovorovog lista. Kako se pravi čaj od lovorovog lista, to je super jednostavno. Uzmite 250 ml kipuće vode i u nju dodajte otprilike 3 do 4 suha lovorovog lista. Stavite naravno sve na štednjak i kuhajte otprilike 7 do 10 minuta. I nakon 7 do 10 minuta ovaj čaj je gotov, procjedite lovorov list i ostavite 10 minuta sa strane. Sami čaj od lovorovog lista, dodajte malo soka od limuna i sami med u čaj. I vi ovakvu vrstu čaja od lovorovog lista, limuna i meda pijte 15 do 30 dana zaredom sa 15 do 30 dana pauze. Imat ćete značajno poboljšavanje vašeg zdravlja. Evo vam još jedna nevjerojatna i krasna informacija. Biti će korištenje lovorovog lista za zdravlje vaše kose, sprečavanje ispadanja koste, poticanje bujne krasne kose, isto tako smanjivanje rizika od prhuti, generalno savršeno za tijemo i za samu kosu. Treba ćemo samo 2 sastojka, biti će prah od lovorovog lista. Dakle, imate suho lovorovo lišće koje je već osušeno, samoljete ga u krasan prah. I onda u taj prah dodajte nekoliko kapi samoga soka od limuna. Kombinirate sok od limuna i kombinirate prah od lovorovog lista. To sve utrljate u vaše tijeme, otprilike 5 do 10 minuta prije što ćete oprati samu kosu. Dakle, ostavite neka lovorov list i limun bude na vašoj kosi, možda nekom će biti dovoljno i 3 minute. A recimo 3 do 7 minuta ovu mješavinu držite na kosi i vlastištu, onda lijepo sve krasno isperete i ovakvu vrstu procedure možete prakticirati recimo 2 do 3 puta tjednom, nekoliko tjedana zaredom i to će biti izvanredna situacija. Moji dragi gledatelji, za kraj bih vam htio napomenuti, lovorov list je jedan dnevni, krasni prirodni lijek koji se koristi tisućama godina unatrag u kulinarstvu, u zdravstvene blagodati. I na najčešći zdravstveni blagodati će biti pomoć kod njihovih infekcija gornjih dišnih puteva i lovorov list uništava bakterije, viruse, gljivice. Krasan je prirodni lijek za probavu, za zglobove, za srce, za mozak, za pamćenje, za puno toga što je izvanredna informacija. Prije nego što odete, moji dragi gledatelji, sa današnjeg video zapisa htio bih vam preporučiti moj drugi video zapis, a on će biti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima, redovito konzumiranje čaja od kamilice. Taj video zapis možete pogledati ovdje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!